Najstarije spominjanje Bejruta datira iz sredine 2. stoljeća prije Krista. Grad je već za vrijeme Feničana važan centar, a kao polis, grad, država, Bejrut se javlja pod američkim imenom Beirut. Rimska vladavina je od početka 64. godine prije Krista. Grad je u ovo vrijeme imao status kolonije i zvao se Beiritis, a bio je zanimljiv po tome što je davao velike pravnike toga vremena. Ovdje su primjerice rođeni Ameilius, Papenius i Dominius Alipanius. Godine 551. veliki je potres potpuno srušio nekad blještavi grad na obali Sredozemnoga mora, a veliki valovi i razorna snaga mora dovršili su ostalo. U svom pohodu obalom istočnog Sredozemlja porušen je Bejrut 635. godine zauzimaju Arapi, koji ga drže pod svojom kontrolom do dana današnjega. Oni su mu dali ime Bejrut, koje i danas sam grad nosi. Grad je ponovno obnovljen, a sa prvim tragovima civilizacije na ulice se vratila i trgovina. Između 1111. i 1219. godine grad su držali križari nakon što su ga oslobodili Arapi. Uglavnom ga drže Druzi, čak i kad je Bejrut od 1516. godine pripada Osmanskom carstvu. Godine 1888. Bejrut postaje sirijski vilajet, koji se sastojao od Sandžaka Lakatija, Tripolis, Bejrut, Akon i Bakija. Nakon raspada Osmanskog carstva, poslije Prvog svjetskog rata, Bejrut je potapao kao mandat Društva naroda Francuskoj republici. Pošto je Libanon poslije Drugog svjetskog rata uspio izboriti svoju nezavisnost, Bejrut je postao glavni grad zemlje. Za vrijeme Libanonskog rata 1975. do 1990. grad je bio podijeljen na dva dijela i sastajao se od muslimanskoga, zapadnoga i kršćanskoga istočnoga dijela. U srpnju 1982. Izrael je brutalnom akcijom upao u grad, bombardirajući nemilice zapadni muslimanski dio grada preko 10 tjedana, nakon čega je u Bejrutu nije bilo niti jedne cijele zgrade. U listopadu 1990. službeno je završen građanski rat, čime je službeno počelo naporno vrijeme obnove, praćeno političkim i nacionalnim prijeporima. Dana 4. kolovoza 2020. godine grad su zahvatile velike eksplozije, koje su usmrtile preko 135 osoba.